Vi ponekad trepnete, no sustav nadzora okoline nikada. Vaše se vozilo može samostalno zaustaviti tijekom vožnje brzinom do 30 km/h. Čak i pri brzinama za autocestu sustav upotrebljava radarske senzore te vas u slučaju prepoznavanja prepreke upozorava zvučnim signalom prije nego aktivira kočnicu. Za aktivaciju sustava nadzora okoline kliknite na tipku s ikonom vozila na vašem kolu upravljača kako biste pristupili sustavima potpore za vozača. Upotrijebite regulator za pomicanje kako biste odabrali sustav nadzora okoline Front Assist. Pritisnite regulator za pomicanje kako biste uključili ili isključili sustav. Sustav nadzora okoline također možete aktivirati i prilagoditi na zaslonu infotainment sustava. Idite na meni i dodirnite sustavi potpore za vozača. Pod ikonom Sustav nadzora okoline Front Assist možete namjestiti upozorenje od rano do kasno ili ga u potpunosti deaktivirati. Preporučujemo da sustav ostavite uključenim. Želimo vam sigurno putovanje uz sustav nadzora okoline Front Assist. Također se nadamo da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.